pamtim riječi koje si mi rekla jedna malena. Rekla si da od kada te ja volim, da vjeruješ u čuda. Da sam te naučio kako ponovno sanjati, smiješiti se i što znači ona prava, istinska sreća. Da tek sada vidiš koliko je tvoj život zapravo bio gol i prazan, tužan i siv, bezvrijedan i suviše gorak. Da si sa mnom osjetila najljepše trenutke, dodire i ljubav o kakvoj si nekada kao dijete potajno sanjala. Da te je jako boljela svaka rana koju su ti nanijeli i da ti je duša otupila na radost. Da ti je bio izgubljen osjećaj na pravo da budeš voljena i da si samo žena koja vrijedi i koja nekome treba. Da su ubili u tebi sve što su god mogli i htjeli. Da si svoj život živjela samo sa željom da odslužiš dostojanstveno ono što moraš i da ne želiš iznevjeriti one koji to od tebe očekuju. Da si davno prestala misliti o ljubavi, nadati joj se i htjeti osjetiti njenu toplinu. Da si bila hladna kao stijena sa stavom ranjenog, ali ponosnog vojnika, ali da si hodala uzdignute glave iako je bolio svaki korak i svaka suza koja ti je pala iz oka. No isto tako si rekla i da od kada sam ja uz tebe, da si našla svu ljepotu ovoga svijeta i da si našla razlog svog daljnjeg življenja, svoju nadu, mir i spokoj. Da samo sa mnom želiš dalje i da me voliš. Pamtim riječi koje si mi rekla jedno malena. Pamtim.